Dobar dan, evo istraživački novinari Vežičke priče uvijek prisutni. Evo sreli smo našu donedavnu europarlamentarku, a sada aktualnu saborsku zastupnicu Marijanu Petir. Evo ona je tu s nama, pa evo pitat ćemo i neke stvari u vezi trenutne situacije, znači po pitanju hrane i poljoprivrede. Evo znamo da je ova velika kriza svjetska, znači očekuje se veliko poskupljenje hrane. Poljoprivreda, kako kažu, u ničemu nismo samo dostatni osim u uljaricama, pa kao dio vladajuće većine i to da li je Hrvatska spremna, da li mu možete reći, da li nešto planirate, da li radite i kako to sve ide? Prije svega rekla bih da je već napravljeno jer je od 1.4. PDV na poljoprivredne proizvode, na hranu i poljoprivredne inpute bitno niži, sa 13% na 5% je smanjeno i to bi trebalo na neki način ublažiti taj udar koji je nastao temeljem geopolitičke situacije, posebice dakle ovog rata koji se odvija temeljem agresije Rusije na Ukrajinu. Znamo da su te dvije države u stvari najveće žitnice i proizvođači ne samo pšenice, kukuruza, već i uljarica i da to neminovno utječe na poremećaj u samom prehrambenom lancu. Hrvatska ima tu sreću da mi dovoljno proizvodimo i žitarice i uljarica, da imamo problem sa skladišnim kapacitetima. Tako da je vlada reagirala i otvorila je natječaj za izgradnju silosa i skladišnih kapaciteta za žitarice i za uljarice. Naravno da je to projekt koji se ne može dogoditi preko noći. Tako da u tom smislu ja promišljam i tako sam to i adresirala kao prijedlog, obzirom na sve okolnosti i događanja koja u stvari ne možemo predvidjeti koliko će dugo trajati i kakve će posljedice dugoročno izazvati, da se porazmisli o tome kao jednoj od mjera da država uvede pravo prvokupa na žitarice i uljarice. Dakle, znamo da smo mi dio zajedničkog europskog tržišta i tu nema nikakve mogućnosti bilo kakve zabrane, niti nema potrebe, jer kao što sam rekla, mi imamo dovoljno. No, znate i sami da kad cijene počnu rasti, a cijene rastu neprestano za uljarice i žitarice od prošle godine, da će naravno naš ratar to prodati. Jasne. Dakle, ja zagovaram naravno pravo prvokupa po tržišnoj cijeni, jer tu poljoprivrednik ne smije biti na gubitku, ali država treba dugoročno razmišljati za ne daj Bože situaciju. Tako da vlada je tu napravila određeni korak jer je naložila zanavljanje robnih zaliha i njihovo punjenje, što je dobro, a ova mjera mi se čini kao mjera koju bi vrijedilo razmotriti, pa ćemo sad vidjeti u kom smjeru će to ići dalje. Drugo što bih rekla u kontekstu vaše najave poskupljenja hrane je to da znači temeljem sniženja PDV-a bi neke namirnice trebale pojeftiniti. Tu vidim isto tako važnu ulogu udruga potrošača za koje smatram da bi ih trebalo kapacitirati. Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja je osiguralo određena financijska sredstva. Nisam sigurna da će ona biti dostatna jer ako se ne varam riječ je oko nekih 600-700 tisuća kuna. Možda bi bilo dobro razmisliti o nekom softveru koji bi pomogao udrugama da vode te bilance i uspoređuju cijene po trgovačkim lancima, ne samo zbog uvođenja eura, nego upravo zbog ovakvih situacija gdje meni se ljudi javljaju na društvenim mrežama koji mi kažu da u pojedinim trgovinama ili trgovačkim lancima vide da te cijene i nisu nešto bitno pale. Jasne. Dakle, to ne može ovisiti o pojedinačnoj inicijativi samo nas kao građana, već mislim da treba sustav biti posložen, tako da sam tu već otvorila neke razgovore da se udrugama za zaštitu potrošača pokuša pomoći da one mogu sustavno voditi tu evidenciju i onda objavljivati crne liste. Pa ako je nekom interesu da bude na crnoj listi, onda nek se ne drži pravila. Evo još jedno pitanje, da vrijeme je novac, kako kažu, da vas puno ne zadržavamo. Evo, bilo je u zadnje vrijeme, bila je aktualna ova kuna. Znači, kako je vaše mišljenje po recimo uvođenju kuna, znači zamjene kune za euro, znači da sad uđemo u eurozonu potpunosti i da preuzmemo njihovu, znači, monetu?
Pa dobro, ja nisam sasvim sigurno monetarni stručnjak, ali ono čisto što ljudsko, znam, ljudski, ono onako. što znam iz prakse nekih drugih država članica i što sam mogla pročitati i vidjeti u razgovorima i kad sam bila europarlamentarka, većina država je imala višestruke koristi. Posebno su se te koristi odnosile na same građane, a posebice na one koji imaju kredite, znate sami, jasno, uglavnom jasno. u eurima, U dakle eurima. u valuti koja nije domaća valuta. Isto tako, kad su radili određene analize, vidjelo se da tu nije došlo do nekih bitnih poskupljenja i da se to moglo kompenzirati sa povećanjem plaća i mirovina do kojih je došlo u svim državama članicama. Tako da iz svih tih analiza proizlazi da je korist sasvim sigurno tako je, da je to benefit, ali kao što sam rekla, dakle mi smo zadovoljili sve uvjete za ulazak u eurozonu i krenut će se sa dvojnim iskazivanjem cijena i mislim da je to jedan sklizak teren gdje treba biti na oprezu. Jasno, ne bih htjela da se shvati da sam ja neko ko ne vjeruje trgovačkim lancima. Jasno, razumijem. Ali to je jedan prostor gdje ako se neće dobro kontrolirati i pratiti, može doći do određenih manipulacija. Inače mislim da, i to zagovaram, da država treba imati taj jedan dijalog sa trgovačkim lancima i iskazati svoj interes i svoj stav. To ne znači da je to bilo kakvo petljanje u slobodno tržište ili narušavanje, ali mi znamo što je nama važno. A ako je nama važno da mi zastupimo hrvatski poljoprivredni proizvod na policama u hrvatskim trgovinama, bez obzira ko su njihovi vlasnici, onda mi se čini da je oko tog potrebno razgovarati ako nemamo druge instrumente koji bi se mogli pogrešno protumačiti. Pa u tom smislu, znači, i ovo uvođenje eura je prilika za proširenje tih razgovora, jer bilo bi poželjno kad bi barem 50% proizvoda u trgovinama supermarketa bila hrvatskog podrijetla. Znači, i to je posao koji se ne može dogoditi preko noći, ali koji po meni nije nerealan ako se stvore takvi okviri za razgovor da se obje strane dobro čuju. Eto, još samo jedno pitanje, to je jako aktualno, to moramo se toga dotaknuti, ova COVID kriza koja se dogodila, ovo cijepljenje i to sve skupa, znači nećemo puno to komentirati, nego je to čista jedna prognozerska s vaše strane. Evo da vidimo da li ste vidoviti ili da li imate, da li vi planirate, da li planirate i kako vi razmišljate o 9. mjesecu, da li će nas opet stezati, da li će opet biti neki lockdown. I vaše predviđanje nije Baba Vanga, nego čisto po duhu, kako osjećate? Da li mislite da će opet to biti 9. mjesecu iz početka ili je to završeno? Ja se nadam da neće biti nikakvih zatvaranja i dobro, tu moramo reći da je Hrvatska imala fleksibilne mjere. Mi smo imali samo jedno zatvaranje kratko na 2 mjeseca, za razliku od drugih evropskih država koje su imale ozbiljne lockdowne, a da ne govorimo o nekim drugim kontinentima što se događalo. Dakle, tu je naša vlada dobro procijenila. Ja mislim da je dobro što nismo išli u lockdown, zato što to stvarno ostavlja strašne posljedice na gospodarstvo, jer vidite koliko smo mi novaca isplatili za očuvanje radnih mjesta, 18 milijardi kuna. To nije malo, ali baš mi ovdje kažu na ovoj konferenciji gdje smo zajedno bili poduzetnici da ih je to spasilo, znači da jednostavno im je to pomoglo da ne otpuste ni jednog radnika i tako da prebrode tu krizu. A mi smo doista imali jedno kratko zatvaranje, za razliku od drugih država koje su se ozbiljno zatvarale. Da ne govorimo da takva zatvaranja, lockdowni utječu na ljudsko zdravlje, na ljudsku psihu, da ukidaju sve kontakte koji su nama kao ljudskim bićima potrebni. Tako da se ja nadam da do tog neće doći. Naravno, meni je teško prognozirati, ja sam biologinja i teologinja, ja nisam epidemiolog, ali znam nešto o tome. Koliko smo mi sad stekli imunitet i što će se događati sa virusom, kako će se on dalje umnožavati, modificirati, što će s njim biti. Ja se nadam da nekako nećemo više gledati ove situacije i svjedočiti im kakve smo imali do sada. I nadam se da smo iz ovog svega naučili da zdravlje najveće bogatstvo nije floskula, nego da je to stvarna činjenica i da ponekad tako neke
jednostavne, a vrijedne stvari uzimamo zdravo za gotovo. Eto, puno vam hvala na ovom intervjuu što ste uopće pristali. Za kraj, kao i uvijek, svim političarima i našim gostima dajemo znači privjesak našeg brenda Ćo dela se, znači ČDS ili Ćo dela se. Evo. A primite ovo kao naš mali dar. Ja delam non stop. I podsjetnik da ste gostovali u Vežičkoj priči. Evo, pozdrav Vežičkoj priči, istraživački novinari uvijek prisutni sa gospođom ili gospodičnom Petir. Žena kad završi fakultet i sama zarađuje, pogotovo gospođom. Tako je. Znači, s gospođom Petir, puno hvala, pratit ćemo vaš daljnji rad i hvala vam lijepo. Bog. Pozdrav.